Evo, ovako, dakle moje ime je Lucijano Jakšić, ovdje zajedno sa kolegicom Sandrom Begonjom. Mi smo nacionalne kontakt osobe za klaster 2, dakle, kulturu kreativnost uključivo društvo i širenje sudjelovanje i jačanje europskog istraživačkog prostora. E sad evo sve vas zajedno srdečno pozdravljam cijenjene kolege i kolegice. S obzirom da evo kao što i je i pomoćnik ministrice rekao obzor europe je strahovito široko područje dakle o svemu ovome ili ove ajme reći tri široke teme bi se moglo praktički cjelodnevna radionica o svakoj od njih napraviti ova današnja prezentacija sadrži nekakvih 70 slajdova i naravno nije sad ovoga, bilo bi previše da zapravo uđemo toliko u detalje niti je zamišljeno da, da potrošimo previše vremena ili da probijemo raspored za nju, nego da vam ostane i da ju evo, diseminiramo, da vam može poslužiti kao neka, nazovimo to, tehnička ulaznica u obzor Europa, da ju možete konzultirati, da vam može postati dobra polazna točka i da iz nje možete izvući ima jako puno unutar poveznica koje smo stavili i koje zapravo i našim korisnicima dijelimo kao informacije ili ih zapravo potičemo na prijavu na obzor Europa pa onda nekako nastojimo da, da, bude, da naše prezentacije budu što sadržajnije da im se možete vraćati i, i to je zapravo jedna, jedan veliki razlog ili, ili smisao da nakon ovog današnjeg webinara uh, mi ćemo biti sretniji uh, da vam dakle, ostanu neke od ovih činjenica da, da imate jedan dobar ulaz u obzor europa uh, što se tiče znači samog sadržaja ovako je otprilike podijeljeno ja ću pokušati biti što koncizniji i možda ono što sam zaboravio reći, možda da si zapišete pitanja, možete nam postaviti ih i nakon prezentacije, a možete nam na kraju krajeva i pisati na naše e-mail adrese koje su ovoga na samom kraju prezentacije, jer ovoga sigurno će biti pitanja, mi ih imamo razno raznih pitanja, projekti su kompleksne naravi, jako puno pitanja smo znali, imat, mi čak imamo u našem sustavu i nacionalne kontakt osobe posebno za pravna i financijska pitanja. Onda možete zamisliti za zapravo dakle, najveći broj pitanja, najveća i važnost oko tih financijsko pravnih pozadina. Ali evo, mnogo toga je Europska unija i Europska komisija razmišljala već i mnogo toga se mijenja. Mi čak u ovoj prezentaciji ćete vidjeti nekakve stvari koje sad nadolaze, koje se implementiraju, koje se poboljšavaju. Dakle, iz radnog programa u svaki novi radni program uvijek je nešto promjenjeno, uvijek se gleda kako bi se to nekako rafiniralo. I vidjet ćete koji zapravo pokušat ćemo evo dočarati koji dio zaista ovisi o imaginaciji, struci, istraživačkom, nazovimo to talent ili istraživačka specijalnost, a šta ovisi možda o samom sustavu. I isto možda prije svega ovo je potrebno spomenuti da puno toga zaista ovisi o entuzijazmu samog istraživača. Dakle, istraživač će uvijek čak i u obzoru Europa biti nekako ispred sustava i mora na neki način biti i sustav, dobar sustav bi trebao moći slijediti. Dakle, neke stvari na koje možda istraživači ukazuju i u Hrvatskoj i u drugim zemljama, Hrvatska možda već i znate potpada pod, pod widening zemlje, zemlja širenja. Dakle, to je podkategorija država članica koja ostvaruje još od FP7 projekata slabije rezultate u prijavama u broj prijava i u broju uspješnih prijava. I zapravo postoji čak i nekakav indikator ispod 70 posto tog indikatora zemlja je widening zemlja i onda zapravo za te vajedinih zemlje je i poseban program. No dobro, krenimo mi da ne zakasnimo. Dakle, ono što ćete svakako morati ili što svaki istraživač u prijevi svog projekta će morat jako dobro iščitati koji su to preduvjeti i uvjeti samog projektnog poziva i oni se u smislu odnose on da ćete svoj projektni poziv ili uh, svoj projektni prijedlog pa i onaj kolaborativni između država odnosno institucija između dviju država uh, morat unjet i doslovno onako citirat parafrazirat uh, i, i jednostavno odgovoriti tipa na koji način se vaš projekt vaše projektne aktivnosti pojedine uh, vežu nadovezuju odnose imaju učinke na politike europske komisije i sad ovo je jedna ovako dosta često korištena uh, schema strukture obzora Europa i odmah treba imati na umu uh, da su uh, projektni pozivi koncipirani uglavnom, dakle, prema ovom principu top-down ili bottom-up. Ovi bottom-up principi bi bili za one nekakve izvrsne znanstvenike među nama koji, koji su jako, jako daleko ispred uh, sustava ili onog stanja tehnike i uh, dakle, posebni su programi, na poseban način se koncipiraju uh, i financiraju i uh, oni koji su recimo u drugom stupu, dakle, tih globalnih izazova za europsku industriju i konkurentnost, top down. Dakle, projektni poziv kod top downa mora odgovarati onom što je propisano u radnom programu. Dok ovi bottom up, Praktički se ocjenjuje genijalnost, maštovitost, doseg, koliko je daleko zapravo od onog stanja tehnike takav nekakav projektni prijedlog. Dakle, u ove top-down će se, a u tu spadaju i, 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 i ovi u horizontalnom ovom širenju, sudjelovanja i jačanju europskog istraživačkog prostora. Projektni pozivi će se morati uklopiti u ono što je Europska komisija zamislila da je prioritet. Ovdje su samo dakle, još također neki linkovi, neke poveznice gdje treba dakle, gledati kako aha, strateški plan od 21. do 24. da se spušta do tema natječaja. Isto tako radni program, program ima dakle, tu jednu vertikalnu i horizontalnu logiku koju morate slijediti u projektnom prijedlozu. Prijedlogu, a isto tako projektni prijedlozi im ova strelica prema gore moraju održavati dakle, do samog onog strateškog programa, do najvišeg E, e, najviših prioriteta mora odražavati e, tu projektnu temu. Isto tako nije slučajno da e, prioritete Europske komisije su naslanjeni na prioritete Ujedinjenih naroda. Dakle, i to je kompatibilno, dakle, slika je onako jako široka i onda u onom radnom programu ili onom pozivu postaje e, jako detaljno. Dakle, nećemo sad ulaziti u koji su to sve prioriteti, ali zapravo ćete ako ih ovdje pogledate, pa pogledate nekakav projektni poziv, vidjet ćete zapravo da, koje se teme provlače i dakle projektni poziv neće biti pozitivno ocijenjen ukoliko u dovoljnom mjeri ne odražava te ciljeve, odnosno prioritete. Dakle, isto tako nekakvi očekivani učinci su uh, sistematizirani u destinaciji u radnom programu. Pa ćete vidjeti kasnije dakle, da nekakvi projektni pozivi, aha, njih 10, 12, 15, 20, uh, u 23 i u 24. potpadaju pod istu destinaciju, jel i ona ima nekako svoj naziv, pa na taj način zapravo i vama daje informaciju gdje bi se mogli uklopiti. Isto tako ključne strateške smjernice do 24. je ono što se odnosi na, na kulturne kreativne industrije su evo, dakle, ove dvije, dakle, strateška autonomija ključne digitalne tehnologije razvoj novih tehnologije, sektori lanci vrijednosti i tako dalje digitalna i zelena tranzicija dakle to su neke stvari koje se zapravo dosta u medijima i, i spominju nije slučajno jer e, zapravo su ovdje sadržani i isto tako razvoj uključivijeg i europskog društva sposobno da reagira na prijetnje katastrofe nejednakosti e, visoko kvalitetna zdravstvena skrb i tako dalje opet taj podsjetnik na kojem se nećemo zadržavati kako zapravo teku ti prioriteti Europske komisije do samih radnih programa i poziva unutar njih. Bosna i Hercegovina obzor Europe ja sam stavio s obzirom da se radi o međudržavnoj suradnji, čisto da i mi nešto zapravo kad sam pripremao, pa evo čisto da spomenu, dakle od 2009. Bosna i Hercegovina može sudjelovati u okrenim programima za istraživanje inovacije i kao pridruženi član, što je naravno jako bitno, jer u projektnim pozivima je potrebno pronaći tamo u onim aneksima, dodacima i tako dalje i u samim radnim programima gdje država pridruženi članovi mogu sudjelovati i evo 2021. To od prvog Bosna i Hercegovina može sudjelovati kao pridruženi član što je dakle jedan jako veliki preduvjet, jedna jako velika mogućnost za Bosnu i Hercegovinu, isto tako i za Hrvatsku u onim kol kolaborativnim projektima posebno. E sad, što se tiče Bosne i Hercegovine u obzoru Europa i Hrvatske u, u, u obzoru Europa postoji dokument, dakle, popis zemalja sudionika koji se nadopunjava. I sad, evo, što se tiče uh, samo hrvatskog sudjelovanja, dakle, ove plave zemlje na ovoj uh, desnoj gore karti su takozvane widening zemlje, zemlje širenja. Mi ih zovemo u žargonu widening zemlje, jer nam je tako jednostavnije svakodnevno ih nazivat. I to su, dakle, uh, žargonski rečeno, zemlje koje ostvaruju slabi rezultate u, u obzoru Evropa. Tu je nekad bio čak i Luksemburg, sad više nije. Uh, tu je Grčka, tu je Portugal, Češka, Slovačka i tako dalje. I među njima opet ima onih koji su bolji od ovih drugih. Dakle, da, recimo, među tim zemljama jedan Cipar briljira, jedna, jedan Portugal briljira, jedna Slovenija je jako dobra, Poljska je tu dobra i tako dalje. Čak i neke kolegici iz Estonije, zapravo podaci neki koji nam kažu da su i oni tu uh, malo odskočili. I, uh, dakle, to su te, e, dakle i tu, i tu postoje neka razdioba i tu postoje nekako rangiranje. E, što se tiče pridruženih zemalja, e, dakle ovdje su navedene crvenom bojom ove opet mapi Europe na ljevoj strani, dakle tu je Bosna i Hercegovina, ali evo tu je i, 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 i kraljevstvo Velike Britanije koja je dakle izašla iz Europske unije i dakle kao partnere e, u projektima moguće je dakle da widening zemlje e, kao partnere uzimaju i pridružene zemlje, isto tako i ove stare članice Europske unije, a isto tako je ova karta svijeta kaže da, da, za svoje partnere bilo napredne, bilo dakle, drugačije partneru na projektu, praktički možete jako dobar dio zemalja iz cijelog svijeta birati. Pa čak i one koji nisu ovdje zacrvenjene, Europska komisija se može postaviti pitanje može li neka institucija ili pravni subjekt osoba biti član i možete dobiti odobrenje, odnosno mišljenje Europske komisije i za to. Dakle, možete evo sami pretpostaviti zapravo da tu po pitanju sudrovanja baš nema velikih ograničenja. Ono što se e, budžeta proračuna tiče e, za kulturu, kreativnost uključio društvo, tu evo se spominje 2,28 milijardi eura, a za ovo širenje sudjelovanja i jačenje istraživačkog prostora 3 skoro 3,4 milijarde eura. To dvako zvuči i je zaista jako puno sredstava podijeljenih na one projektne pozive, no moramo biti svjesni da, da ono što se zamjera ili što je karakteristika obzora Europa, Horizon Europa, to je velika kompetitivnost. Dakle, u ovome formalnom dijelu ovog drugog stupa za kulturu i kreativnost uključivo društvo možete računati na vrlo žestoku konkurenciju i to iz država i institucija koje imaju jako dobro razvijene projektne urede koji poslovično pišu projekte dobivaju projekte administriraju projekte njihovi istraživači dakle se bave uglavnom idejama i provedbom onom, onom kvalitativnom provedbom projekata a njihovi uredi zapravo vrlo efikasno i efektno administriraju te projekte jer u protivnom a često se događa evo i kod nas da, da istraživači izgore na takvom jednom projektu jer je istraživanje odnosno sama provedba projekta i ono dokazivanje utroška sredstava jako iscrpljujuće za, za istraživače ili njegovu istraživačku grupu i, i zapravo zahtjeva od njih potpuno novi set vještina koje oni možda nemaju u ovom trenutku nakon možda prvog uspješno provedenog obzora europa stvari su sigurno za njih jednostavnije no, no nije obzor europa zamišljen da, da iscrpi istraživače do kraja tako da evo to je nekakva reklo bi se karakteristika tih programa. A vidjet ćete kasnije što Europska komisija dalje radi i poduzima da bi se možda ta, taj teret sa istraživača skinuo dodatno i dalje. Isto tako, kad smo razmišljali o kako vam predstaviti uopće mogućnosti za obzor Europa, Onda nekakav se nametno na kriteriji možda da probamo od onog jednostavnijeg prema kompleksnijeg. Pa da evo, ako neki istraživači su zainteresirani razmišljaju kako koncipirati te projekte, najlakši način kako dobiti u projekte je zapravo prijavice za evoluatora projektnih prijedloga u obzoru Evropa. Što bi značilo konkretno da taj poziv je otvoren cijelo vrijeme, dakle nema nekog roka za prijavu, i tu se mislim da radi o tripletima evaluatora gdje tri evaluatora dobiju neki, neki popis, isti popis projektnih prijedloga i zapravo se ocjene usaglašavaju i tu se puno može naučiti uh, o tome na koji način pristupiti uh, ocjeni projektnog prijedloga. Isto tako u projektnim pozivima postoji tamo, kad, otvori, kad se otvori stranica sa projektnim pozivom, postoji, um, dakle javno je publicirana i, i obrazac kako izgleda uopće taj jedan obrazac za evaluatora na koji način oni pristupaju ocjeni projektnog prijedloga dakle to se može vidjeti bez da ste evaluatori ali isto tako ako ste angažirani kao evaluatori i nema opet tu uh, nikakvih ograničenja po pitanju državnosti ili nečega drugoga uh, zaista evo to je prilika i najjednostavniji način kako doći do, do informacije kako izgleda neki projektni predlog. Ovdje su samo tri slajda koji pokazuju kako izgledaju evo, oba evaluatora u destinaciji demokracija 0.1, kako je izgledala u proteklom razdoblju. Dakle, iz 104, dakle, iz, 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 zemalja članica 104 su evaluatora, iz ovih associated countries 14, iz trećih zemalja 4, dakle, iz jednih, drugih i trećih, Postoje evaluatori. i to je određena vrijednost za svaku državu da, da ima što više evaluatora svakako je to nekako možda potencijal ili intelektualni kapital za svaku državu u, u, u Heritage -u. dakle evo tu vidimo i ovdje prije u demokraciji dakle Njemačka i Italija su tu dosta jake Grčka i tako dalje isto tako u, u, u Heritage -u. Njemačka italija Italija ne znam Španjolska, Francuska i tako, Velika Britanija ali vidimo da se javljaju dobro, u ovome ne, ali uh, u, u transformacijama dakle, imamo i evaluatori iz Bosne Hercegovine Hrvatske, ali opet evo prevladavaju recimo Španjolske Italije, nešto manje iz uh, Njemačke. Dakle, evo to je možda čisto informacija da se uh, slobodno netko od vas ili neki od vas mogu uključiti kao evaluatori u obzor Europa. Ono što sam spomenuo, natječaj je trajno otvoren i ovdje su dakle neke teme koje, koje ovoga mogu doći u obzir u, u, u društveno-humanističkim znanostima. E sad što se tiče društveno-humanističkog područja u obzoru Europa, opet, dakle poveznice s kojima ja vas neću puno zamarati, ali evo tu su koje bi trebalo svakako ako institucija ili tim ulazi u obzor Europa i planira projektnu prijavu, uzeti u obzir i proučiti, vidjeti, nekako ući. To zaista vas može uplašiti kad otvorite dokumente od 150-200 stranica i pa tako nekoliko njih, ali trebalo bi zapravo ući u to što prije se uđe, što se prije čovjek bavi time, to nekako ne izgleda više toliko zastrašujuće. Evo, I nama također koji smo došli u obzor Europa kao nacionalne kontakt osobe koje trebali imati jako puno detalja, informacije o svemu, zaista absolviranje toliko broja dokumenta, informacija bilo zastrašujuće, ali evo sad nakon jednog godinu i pol, dvije više nije toliko zastrašujuće. Uh, jel, kako kome? <laughs> okay, dakle, radni program svakako treba pogledati šta se događa u 23. i 24. što je predviđeno, na koje pozive smo zakasnili, koji pozivi, za koje pozive ima dovoljno vremena, 5-6 mjeseci i više. Dakle, koje teme su flagged, dakle, nekako na neki način označene zastavicama da se društveno-komunističko područje može na neki način uključiti u projekte iz drugih ovih klastera, nema, Dakle, i to se sve više i više potiče jer je prepoznata uh, važnost. Uh, što se očekuje od projekata koji su označeni kao uh, prigodni za, za društveno-humanističke znanosti da, da se u njima također ogledaju? Imamo također evo jedan dokument uh, koji je izašao dakle, u obzoru 2020 -20, uh, uspješnice u integraciji tema iz društveno-humanističkog područja u druge obje projekte i to bi trebalo pogledati možda i zapravo čovjek dobiti tu dodatne ideje. Vodič kroz mogućnosti financiranja Culture EU. Dakle, to bi trebalo pogledat. I zapravo evo ovdje je nekakva definicija dakle, koja se spominje u vodiču obzoru Europa, što Europska komisija smatra pod društveno-humanističke znanosti, kako ih ona vidi. Dakle, zapravo toga ima tu dosta i čini se da dosta toga se može uzeti u obzir. Dakle, u samim natječajima se vidi koje su uh, teme uh, označene sa, da im se može pridružiti uh, društveno humanističke znanosti i zapravo to vas na neki način i poziva na suradnju sa vlastitim kolegama, zapravo sa kolegama, ali, ali sa, drugim, sa drugih sastavnica uh, univerziteta, sveučilišta ili možda sa uh, institucijama, drugim institutima i tako dalje. Dakle, Dakle, oni možda ni ne znaju da, da mogu uključiti društveno-humanističku komponentu u svoje projekte, ali evo, vi možete njima doći sa, sa takvom idejom i zapravo uputiti ih da, da je to i poželjno i da čak mogu dobiti veći broj bodova na osnovu toga. Uh, I to je, evo, u Topics Description, dakle, u opisu ove teme, dakle, prioriteti. I vjerujte da, da ocjenjivači i evaluatori su upućeni u to i ako pronađu dakle, dokaze da, da je uspješno integrirano društveno-humanističko područje, da takvi projektni predlozi u budućnosti sad i u budućnosti ostvaruju puno više bodova. E sad ne znam, ja bih evo prepustio da malo ne budem predosadan. Kolegici Sandri pregledi najam natječaja za društveno-humanističko područje, pa ćemo se onda opet vratiti na, na širenje sudjelovanja. Evo nekakvi desetak slajdova kolegica Sandra može preuzeti. Dobar dan, evo zahvaljujem kolegi Jakšiću na, na najavi i ovom prilikom vam pozdravljam sve vas prisutne ovdje. I ovoga, samo da ukratko kažem da smo evo, pripremili ono što će vjerojatno vama biti možda i najvažnije, jedan kratak pregled otvorenih, trenutno otvorenih i natječaja u najavi za društveno-humanističko područje, odnosno područje klastera 2 kulturnih i kreativnih industrija. S tim da jedna napomena znači da se u biti ipak velika većina natječaja za 2024. otvara u listopadu ove godine, ali to ćemo sada proći ovoga nekako u jednom slijedu prema našim slajdovima. Može kolega o, na ovom slajdu uglavnom vidite tipove projekata koje inače se opisuju u samim pozivima, odnosno u temama. E, često ćete uz određene teme koje se nalaze unutar samih poziva nailaziti na kratice RIA, IA, CESA. Znači one se odnose na tipove aktivnosti koje određeni e, projekti moraju e, zadovoljavati, odnosno, odnosno znači financiraju se aktivnosti koje e, recimo ovisno o načinu samoga istraživanja, recimo e, RIA i IA se odnose uglavnom na uh, Research Innovation Actions, znači gdje se financiraju aktivnosti koje su usmjerene stvaranju znači nekih novih znanja ili istražuju primjenjivost nekih novih poboljšanih tehnologija i slično. I uh, naravno za svako tih aktivnosti, kao je primjerice i za ovom slučaju RIA i IA, uh, vidite znači, pro, minimalno propisane uvjete znači što svake konzorciji mora sačinjavati primjerice za research innovation. Konzorciji mora zadržavati minimalno tri pravne osobe, s tim da jedna mora biti iz uh, znači, zemalja članica EU ili, a druge dvije mogu biti primjerice kombinacija iz zemalja članica ili pridruženih zemalja, dok recimo za područje širenja sudjelovanja odnosno widening uh, ili ti videru, uh, minimalno su tri pravne osobe koje moraju biti iz različitih zemalja članica ili pridruženih zemalja. Naravno, i tu je određeni propisani postotak sufinanciranja takvog tipa aktivnosti. Primjerice, u ovom slučaju je 100% za neprofitne, a 70% za profitne organizacije. Uh, recimo, pri, kao što ćemo kasnije vidjeti kad budem uh, doslovno prolazila kroz sam popis uh, poziva za klaster 2, odnosno tema koje se nalaze unutar svakih svakog od određenog poziva, vidjet ćete da se većinom uh, one uh, su usmjerene na research innovation actions, odnosno i e innovation actions, iako se pojedini natječaji, mogu zadržavati i coordination support actions, koje uglavnom uh, prate mjere koje se odnose na standardizaciju, diseminaciju, komunikaciju, znači aktivnosti koje su uh, uh, više fokusirane na upoznavanje i umrežavanje, koordinaciju među možda sa učilištima ili organizacijama, znači na neki način način vrsta treninga uzajamnog učenja ili studijskih post, međusobnih posjeta što ima za cilj znači širenje te jedne izvrsnosti i širenje njihove međusobne suradnje sa ciljem podizanja vidljivosti određenih institucija u pojedinim područjima također i taj tip akcije ima svoje propisane uvijete, najčešće je to minimalno jedna pravna osoba iz zemlje članice ili pridružene zemlje, dok za widening pozive je specifično da koordinator uvijek mora biti znanstvena ili istraživačka institucija iz widening zemalja, znači onog kruga 15 zemalja širenja i sudjelovanja, a pravne osobe, odnosno njihovi partneri, mogu znači biti ili zemalja članice ili pridruženih zemalja. Može kolega dalje? Kolega... dalje. Slajd. A jesi, dobro. <laughs> ne treba, ajde, mogu ja proći. A, ovo je, što vidite sada na ekranu, to je vezano često za sam proces prijave, jel tako? Znači svaki participant, odnosno svaka organizacija mora imati svoj takozvani pik broj. Bez toga sama prijava nije moguća, jel tako, u samom sustavu. A može dalje. Također još jedan važan dokument, odnosno jedna činjenica za upozoriti da je svaka inst institucija koja sudjeluje su u obzor programu mora imati donation gender equality plan ili takozvani GAP, uh, za, tako, kako bi mogli ispuniti svoje uvjete za financiranje i uh, kao što ćete vidjeti kasnije u klasteru dva postoji čak i teme koje se odnose i na ovoga, sam gender uh, subjects. Može dalje? Ono što je novo u, u našem obzoru Europa, to je znači ovo jednokratno financiranje LAM sam. Znači, što u biti treba i jak, dosta jednostavno u biti pojednostaviti sam, pricup, pr, sam proces znači dobivanja projekta, odnosno samog istraživačkog procesa koji se vodi unutar tog projekta. Znači, je Europska komisija u biti težila smanjiti tu jednu jedan na kako bismo rekli, taj administrativni opterećenje za same istraživače, odnosno konzorci, i da se tisti istraživački konzorci više fokusiraju na svoje vlastite projekte, znači na svoje vlastite ciljeve postavljene u svojim projektima. Tako, vidjeti ovdje, upravo pod nazivom obavezno, znači ono što je obavezno, što i dalje ostaje kao glavni uvjet, je znači tehnička dokumentacija vezana za sam projekt, naravno znanstvene publikacije, prototipi, rezultati, sve ono što je proizlazi iz samog projekta, znači uloga partnera u samom projektu, kao i dokumenti koji naravno dokazuju da je određeni posao napravljen od projekta, naravno to se odnosi na projektne radne zadatke unutar samog projekta, oko čega vi morate podnijeti Europskoj komisiji točan dokaz da su ta radni zadaci izvršeni, a ono ono što su u biti oni na taj način sa tim jednokratnim financiranjem upravo željeli skratiti, to je da se znači, ljudi ne opterećuju sa tim stalnim uh, administrativnim, financijskim, kako bismo rekli, uh, teretom, znači kao što je vađenje vremenika, izvadaka plaća, računa i takvih dokumenta, znači s tim su u biti značajno željeli skratiti same, same vrijeme koje bi trebalo biti utrošeno na te neke čiste financijske administracije. Može dalje. Na ovom slajdu vidite ono što, recimo, ja volim preporučiti svakom ko se želi malo više informirati, naravno, o našim projektima, odnosno o otvorenim ili zatvorenim pozivima ili pozivima na u najavi. Znači, vidite... Vjerojatno je velika većina vas već bila na Funding and Tenders portalu. Znači upravo preko tog portala vi možete dobiti sve kvalitetne informacije Znači, o svim klasterima obzora Evropa, uključujući i e, horizontalnom području širenja sudjelovanja. Znači, možete dobiti uvid u vidu sve e, važne dokumente koji se tiču svakog od tog područja. Ali i također, ovo je portal je glavno centralizirano mjesto, znači digitalno mjesto na kojem vi upravo prijavljujete sve svoje projektne prijedloge. Pod uh, searching and funding, uh, znači možete pronaći način, evo, search funding and tenders, uh, znači uđete u taj, u to kategoriju i onda, on vam otvori uh, pro, odnosno ponudi vam opciju za Horizon Europe, gdje vi možete pronaći pro, znači Open for Submission, pod forthcoming ili closed možete dobiti trenutno sve relevantne informacije o svim natječajima koji su važeći za određeni klaster ili za područje vajdenika. može dalje znači kako možete sudjelovati u pet osnovnih koraka Naravno, ono što se uvijek prvo kaže, nađemo mogućnost, znači što nas zanima. E, vi kao e, prijavitelj morate imati na neki način točno određenu viziju toga što želite. E, naravno naći pogo, pogodne partnere za tu vašu ideju, odnosno odnose se na kreiranje samog konzorcija. Morate imati onaj pick number kojeg smo malo prije spomenuli da biste mogli otvoriti račun i registrirati svoju organizaciju. I također onda ste, finan, onda ste, u mogućnosti praktično i prijaviti svoj sam projektni prijedlog. Može dalje. E, ovo je u biti informacije koje sam ja htjela u, malo više detaljnije iznijeti kad sam htjela predstaviti malo više u detalje radni program za klaster 2, pa možemo onda u biti i krenuti od toga, od te pretpostavke. Znači, ono što bi vam ja savjetovala kao najvažniji dokument za početak da proučite je definitivno radni program za klaster 2. Sam radni program je upravo implementacija znači, propisanog programa za društveno-humanističko područje i kulturne i kreativne industrije koje je proizašlo znači, iz onih prvih što je kolega govorio postavljenih e, ključnih strateških ciljeva Europske komisije koje su se znači, e, onda se u tom lancu one odražavaju na impact areas, znači ono što se želi postići unutar samih tih propisanih transformacija, znači na koji način ta istraživanja koja se propisuju sa određenim pozivima mogu doprinijeti transformaciji društva i ekonomije. Znači, što je Europsku komisiju u biti jako i zanima. I onda se naravno sa tih impact areas spuštate na destinacije koje su, o, destinacije su upravo o, opisane detaljno u našem radnom programu za klaster 2, što ću vam kasnije malo detaljnije opisati. Ovo je samo čisto procedura da shvatite koncept samog radnog programa. Unutar svakog radnog programa, tako i klastera 2, nalaze se znači određeni broj destinacija, u ovom slučaju 3, i unutar tih destinacija mi, mi, ih nazivamo paket poziva, znači može se nalaziti ili jedan ili više poziva koji uključuje znači, jednu ili više tema na koji vi prijavljujete svoje projektne prijedloge. I kao što, kao što sam malo prije napomenula, vezano i za sam portal. Znači, vi kad na portalu uđete pod određeni poziv ili temu koja je otvorena za samu prijavu projektnog prijedloga, znači ćete sve relevantne podatke koje se tiču i poziva, odnosno teme, znači datum otvaranja, natječaj, datum zatvaranja, koji je proračun, koji je tip aktivnosti, to su one tri aktivnosti što smo malo prije prikazali. Zatim, iznos po projektu i koliki je u, na kraju krajeva i očekivani broj projekta projekata za financiranje kao i opći uvjeti inače to su svi podaci koji se nalaze ujedno i u radnom programu pod svakim pozivom odnosno samom temom koliko sam ja i ja uspjela vidjeti, prolazivši kroz čitav taj radni program, opći uvjeti se uvijek nalaze propisani u General Annexes, što je recimo drugi dokument koji bi vam savjetovala da pogledate. Znači, ukoliko ujedno pratite sam radni program, pratite i General Annexis, koji vam opisuju sve opće uvjete koji se traže od vas prilikom pisanja projektnog predloga za tu određenu temu. Pod samom kategorijom teme, Znači, uz naziv, topic ID, kako se obično navodi ispod samog poziva navode se i posebni uvjeti ukoliko su raspisa, raspisani za određenu temu, recimo kao što u slučaju drugih klastera može biti taj kratica SSH, znači za social humanities. Naravno, to ne vrijedi za naš klaster 2 jer mi po samom defaultu jesmo društveno-humanističko područje, ali recimo uvijek taj, tu kategoriju predlažem da se jako pažljivo pročita jer komisija za svaku određenu temu može navesti različite uvjete koje očekuje za ispunjavanje. Zatim dolazimo također do expected outcomes, što se nazivaju očekivani ishodi. Oni su obično u opisnom dijelu samoga natječaja, što je po meni jedna od najvažnijih stvari koje se gledaju u evaluacijskim procesima, jer oni upravo govore o tome na koji način vaš projektni prijedlog mora doprinijeti onim postavljenim znači ciljevima same destinacije, odnosno samih strateških ciljeva koje je Evropska komisija postavila u svojim strateškom planu 2021. i 2024. E, i to se točno navodi, znači što se očekuje od tog projektnog predloga, na koji način taj projektni predlog mora ispuniti te postavljene uvjete i naravno sam opsek teme ili cilj teme, na koji način taj projektni predlog uh, uh, se nalazi u samoj uh, kako rekla, uh, u, u samoj liniji sa, sa tim propisanim uh, uvjetima. U, naravno, uz radni program i General Annexes, ja bih vam svakako preporučila da prođete temeljito i priručnik za prijavitelje koji se zove Online Manual, upravo za razdoblje 2021-2027, što se poveznica nalazi upravo na, na ovoj uh, slajdu. Uh, on je jako važan dokument baš za prijavitelje, posebno one koji prvi put prijavljuju projektne prijedloge, jer temeljito uh, služi kao svojevrsni vodič tim istim prijaviteljima za uh, samu elektroničku prijavu. Njihovog projektnog prijedloga. E, također, e, samo bi napomenula vezano naravno uz Funding and Tenders portal, da uskoro 10. svibnja će biti javno dostupan webinar za tu factor autentifikaciju, znači koji će se odnositi na sve korisnike Funding Tendersa. E, čini mi se da Europska komisija uvodi dvostruku e, autentifikaciju, znači prilikom prijave na sam portal. Evo čisto mali update. I sada dolazimo konačno do našeg klastera 2. Znači ciljeve koje vidite na slajdu, to su upravo ciljevi koji su propisani, odnosno koji su točno utvrđeni prema tim destinacijama radnog programa kao što ćete vidjeti kasnije, destinacije tematski na neki način određuju, znači ima ih tri, tematski praktički određuju područje kojima se bave, odnosno područje u kojima se žele projektnim predlozima, uspješnim projektnim predlozima, riješiti postojeći problemi koji su identificirani na samom početku stvaranja strateških ciljeva. Tako recimo, Evropsku komisiju jako zanima znači, način na koji se može promatrajući sam proces demokracije, znači prvi destinacija se odnosi upravo na istraživanje evropske demokracije i upravljačkih struktura, znači na koji način projektni predloze svojim istraživačkim aktivnostima mogu pridonijeti mogu pridonijeti poboljšanju znači, demokratskih sustava i načinu upravljanja. Zatim, pod de destinacijom dva, kao što ćete vidjeti, koja je tematski, vjerujem da će vas može i također jako zanimati, posebno stručnjake u području kulture i u području baštine i kreativnih industrija. Znači, na koji način možemo prepoznati očuvanje i e, koje mjere e, znači, treba postići da, da se e, sama evropska baština očuva takva kakva je. I pod trećom destinacijom, znači pod inovacije istraživanja društvenih i ekonomskih preobrazbi, znači vidjet ćete te ponuđene teme za određene pozive koji ciljaju na targetiranje društvenih i ekonomskih transformacija u evropskom društvima. Može dalje? Evo, došli smo znači na prvu destinaciju, demokracija i upravljanje. E, ova destinacija ona uključuje područje istraživanja, znači demokracije i upravljačkih struktura, odnosno kada gledate same teme, Odnosi se uglavnom na istraživanje razvoja i struktura demokracija, modela opravljačkih struktura ljudskih prava i sloboda i na neki način e, može se e, grupirati ciljna skupina koje su namjenjeni ovi pozivi, ovaj po, poziv, odnosno teme. Uglavnom e, riječ je o istraživačima u području političkih znanosti, suvremene povijesti, sociologije, filozofije, novinarstva, prava i ekonomije. Znači, upravo to su poželjne na neki način područja istraživanja kojima su ponuđene same teme. Može dalje. Trenutno u ovoj destinaciji nema otvorenih natječaja, ali se priprema, kao što vidite, veliki paket, takozvani paket pod pozivom Horizon Democracy One, znači Past, Present and Future of Democracies. On se otvara u listopadu i uključuje otprilike negdje sveukupno oko 12 tema koje su, u kojoj su uglavnom research and, innovation action i postoji jedna coordination and support action, kao što ćete vidjeti dolje. Ne mislim da je to zadnja, da, testing and implementation. Pardon. I unutar ovih tema vidite zaista raznovrsne tematske ponuđene, što će vjerojatno istraživači iz tih prethodno navedenih područja e, pronaći vjerojatno za sebe upravo pogodan natječaj. Može dalje. E, destinacija broj dva koja se odnosi na evropsku kulturnu baštinu i kulturnu i kreativnu industriju pod nazivom Heritage, pokušava odgovoriti upravo na postavljena pitanja ugroze kulturne baštine, koja je, kao što na prvoj točki, znači uzrokovana trenutnim klimatskim promjenama, zagađenjima i sl. Zatim drugi važan cilj je kako pristupiti kulturnim resursima koji zahtijevaju kvalitetnu digitalizaciju i kuriranje digitalne baštine. Ono što Europske komisiji, što je dosta puta znala istaknuti na svojim infodanima i sličnim webinarima, je dakle, da kulturna i kreativna industrija se smatraju jako važnim faktorom u evropskoj trenutno po politici, međutim primjećeno je posebice u vrijeme razdoblja još korone, znači COVID-19, znači svojvrsni pad te kreativne kulturne industrije na koje je Evropska komisija pokušala utjecati znači donacijom sve većih dodjeljivanjem većih financijskih sredstava i uključivanjem većeg broja tema u samome području upravo zbog toga što dolazi trenutno do jednog svojevrsnog osvješćivanja same problematike kulturne baštine, znači na koji način kulturnu baštinu sačuvati. I jedan od tih mogućih odgovora je upravo putem procesa digitalizacije, na što se upravo odnosi i trenutno otvoreni natječaj. Ne znam koliko ste upoznati sa oblakom za suradnju u području Evropske kulturne baštine, Znači, riječ je o jednoj velikom recimo, jednoj velikoj inicijativi za digitalnu infrastrukturu koja je glavni cilj povezati, odnosno omogućiti transdisciplinarnu suradnju između stručnjaka koji su, znači, uglavnom istraživači u području kulturne baštine, znači po kustosa, arhivista, konzervatora, arheologa, povjesničara i sl. Ali također ta, ta sama infrastruktura ima za glavni cilj, osim po tog povezivanja i međusobne suradnje tih stručnjaka, upravo pomoću inovacijskih alata za digitalizaciju kulturne baštine koja se u prvom redu odnosti na različite objekte, znači nematerijalnu i materijalnu kulturnu baštinu. Znači, upravo pomoću tih alata sačuvati tu baštinu kroz 2D i 3D tehnologije, odnosno njihove, na koji način su oni to zvali e, pospremanje znači, tih podataka u svoje digitalne repozitorije, a također to će biti omogućeno i u, u stilu oblak data, znači za sve podatke koji će se ticati istraživačkih, e, znači e, samih istraživačkih aktivnosti. E, trenutno, e, znači budžet koji je predviđen za osnivanje takve jedne velike ambiciozne e, digitalne infrastrukture je 35 milijuna eura u 2023. godini i 110 predviđeni do 2025. godine. E, upravo su sada o, u tijeku otvorene sada natječaj, znači prva, e, Prvi poziv je objavljen sa dvije teme tema broj jedan koja se odnosi upravo na postavljanje arhitekture i glavnog dizajna samog oblaka znači sa tim pozivom se treba sam oblak postaviti kao pravni subjekt znači doslovno iz temelja gradimo samu strukturu oblaka koji bi naravno uključivao i dobar prikaz spoja struke inovacijskih tehnologija odnosno koje bi to bile primijenjene aplikacije koje bi omogućavale rad jednog takvog velikog sustava i e, kako se i samoj temi ovoga navodi. I važno je da prijavitelji već imaju možda iskustva, poželjno, da, da prijavitelji već imaju iskustva iz sličnih projekata, znači digitalnih istraživačkih infrastruktura. A druga tema odnosi se upravo na inovacijski alate, znači za digitalizaciju objekata iz područja kulturne baštine, e, gdje se p, preporučuje čak da određene institucije ulaze u koordinaciju suradnju sa IT sektorom, znači koje se bave uglavnom inovacijama na području aplikacija, znači metoda i programa koje bi pomogli znači, u samom snimanju ili dokumentaciji samih objekata za oblak. Vjerojatno, prepostavljam da je ovaj drugi, druga tema, je poželjan smjer u kojem će najvjerojatnije ići, najvjerojatnije prepostavljan će ići i pozivi za 2024. iz oblaka. Može dalje. Osim oblaka... Znači postoji i još jedan e, poziv, takozvani treći poziv e, koji će se, koji je predviđen za otvaranje i također u listopadu, zajedno sa onim prvim od njih paketom od njih dvanaest tema a on se odnosi na uh, Research Innovation, Cultural Heritage and, and uh, Culture and Creative Industries for 2024 i podijeljen je, uh, poziv je podijeljen na pet tema koje su raspoređene u takozvana tri područja, kao što vidite. Naravno, ova tri područja su upravo u skladu sa tim propisanim evropskim ciljevima, jeli, uh, njihovim policijem, koji se želi uh, znači promovirati, odnosno koji se želi integrirati u sam obzor, a to je znači Green Deal, Digital Technologies Innovations. Pod samim Green Dealom bit će objavljene znači, otvorene dvije teme za Heritage pod brojem 1 i 2 koje se tiču nove evropske inicijative Bauhausa. Znači koje se traže inovacije znači za e, zeleni način e, uvođenje, uvođenje zelenog načina u umjetnosti, kulturu i arhitekturu i dizajn te također e, culture creative industry e, znači koji bi bil e, na koji način se njihova tr njihova uloga očituje u samoj klimatskoj tranziciji znači to je jedna ekološka zeleno ekološka dimenzija e, ovih natječaja naravno po digitalom će biti objavljen e, jedan natječaj i e, on će biti biti uglavnom povezan upravo čak i sa oblakom. Znači, poželjno je da, da čak e, pobjednici ti, vam reći, tog natječaja da surađuju su s projektima koji budu financirani za oblaka, o kojem sam vam malo prije pričala. Znači, uglavnom odnosi se e, na poželjno sudjelovanje najmanje četiri članica i, i firmi koje pripadaju kulturnim kreativnim industrijama zbog provođenja predviđenih pilot projekata. Znači, projektni predlog koji bi Pre, pre, predložio uh, svojevrsna na na neki način i praktična rješenja u istome trenutku. Te također pod innovative će biti raspisana uh, znači dva natječaja vezano također za Heritage and Arts, znači na neki način promocija same evropske kulture i uh, strategije za lingvističke, znači Evropa promatrana kroz uh, uh, kao prestolnica različitih lingvističkog, odnosno lingvističkog kapitala u trenutnom modernom svijetu. Može dalje. I došli smo do treće destinacije. Treća destinacija se odnosi na društvene ekonomske transformacije, odnosno takozvani transformations, koja uključuje istraživanje transformacija postojećih društava u Europi i njihovih ekonomija. Znači, fokus je na demografskim promjenama, digitalizaciji, automatizaciji, odnosno čak postavlja se u sam fokus problema i e, postojeći rad i skills, znači same radne vještine, radna mjesta, e, ovisnost o, o energiji kao i socijalna slika evropskog društva. Stoga teme koje o, se nalaze unutar poziva, unutar ove destinacije, e, Najvećim dijelom bi se odnosili na ciljanu skupinu kao što su sociolozi, ekonomisti, istraživači, politički, znanosti, filozofi, pravnici, stručnjaci područja socijalnog rada, obrazovanja i demografi. Trenutno, koliko ja znam, nema, drug, nema otvorenih poziva, ali također se priprema veliki paket za listopad, znači za isti datum kao i za destinaciju 1 i 2, to je 4. listopada, A Sustainable Future for Europe, koji sadržava 11 tema, većina ih je također research and innovation i dva se odnose na coordination and support action. I e, naravno, riječ je o temama koje su jako raznovrsne, koje, kao što sam rekla, uglavnom se odnose ili na taj jedan socijalno-ekonomski e, socijalno utjecaj, znači na naše. Današnji, u današnjem vremenu. E, također istražuju se neke u, u jako usko specifična područja, primjerice, utjecaj otuđenja ili alijenacije današnjeg čovjeka u europskom društvu. Pa recimo, sve do neci, recimo nekakvih pretpostavki e, znači što bi bilo dobro za poboljšanje socijalnih usluga, odnosno na koji način čak i umjetna inteligencija može zamijeniti čovjeka u, u budućoj budućnosti rada. U, uglavnom, u svakom slučaju jako jako raznovrsne teme i ovoga smatram da može se tu pronaći jako veliki izbor za različiti uh, spektar društveno-humanističkih znači, struke, ključujući naravno i umjetnike, ali i na, novi, mogli bismo reći, element koji je, koji je poželjno povezati sa našom društveno humanističkom strukom, znači to su IT tehnologije, što je u skladu naravno sa evropskim ciljevima digitalizacije Europe i evropskog društva. Sve ove trenutno otvorene i nadolazeće pozive za klaster 2, koje sam vam, nadam se, dobro predstavila u svom izlaganju. Mogu se, evo kolega će prenijeti na sljedeći slajd, mogu se pronaći na poveznici. <laughs> mogu se pronaći znači, na poveznici, a uglavnom riječ je o onome portalu Funding and, Funding and Tenders kojim sam vam predstavila na početku svog izlaganja. Evo, hvala vam se da vam je bilo korisno i želim vam jako puno projektnih pregledoga i sretno evo zahvaljujem kolegici na ovom dijelu prezentacije ja se nadam da imate još malo strpljenja i koncentracije mislim da imamo još par minuta na raspolaganju pa ću ja pokušati se uklopiti da ne kasni program dalje još nam je preostalo dakle, proći ovaj dio širenja sudjelovanja izvrsnosti koji evo, primarno implicira mogućnosti prekogranične suradnje u nekim dijelovima pa evo ja ću i kad dođemo do tih natječaja i, i to e, na neki način vam reći. Dakle, ono što je na početku spominjano da, da u EU, odnosno u državama članica postoje te nekakve nejednakosti nije nelogično, nije neobično jer ovoga, svaka država ima svoje nekakvo političko-kulturno nasljeđe i ono kao što ste vidjeli, onaj pojas jedan tamo i za željezne zavijese, pa i na neki način i, u našim državama. Sigurno, dakle, današnje društvo duguje dio tog nasljeđa i toj povijesti. I dakle, Europska komisija nije tu baš bilo sad jako teško i komplicirano ga zaključiti što se događa zapravo nakon nekih provedenih tih radnih programa, da neki zaostaju, kao što je već spominjano. I evo, komisija je zapravo sa, sa u obzoru Evropa po, čak dodatno pojačala ove mjere, dakle sa nekih 935 milijuna eura na čak 2,9 milijardi eura. I cilja tu na ono gdje je najbolnije, a to su podupiranje centara izvrsnosti, uspostava dinamičnog ekosustava, dakle neke reforme, onako jedni duboki zahvati, e, duboki ubod skalpelom. E, nije, dakle, već od prije poznato zapravo na koji način uopće taj inovacijsko istraživački ekosustav može ići naprijed kako se on može prilagođavati. Mi znamo da smo imali transformacije političkih sustava, formacije novih, a Europska unija, onih starih članica, imala zapravo jedan kontinuitet od skoro pola stoljeća koji je zapravo gradio sve to u praktički svim e, društvenim djelatnostima, pa tako i u znanosti i inovacijama i mi zapravo moramo nekako to pokušati e, sustići, sustizati koliko je to moguće. E, isto tako, Europska komisija e, dosta vodi računa o tome da, da bude što objektivnije u svemu tome što čini, pa tako je postoji taj Europski revizorski sud e, koji je skup neovisnih stručnjaka koji je dobio zadatak revidirati koliko ima smisla uopće taj širenje sudjelovanja i jačenje europskog istraživačkog prostora. I zaista, i to može evo, biti jedan ohrabrujući faktor kako za Hrvatsku, tako i za Bosnu i Hercegovinu, a to da su zaključili da, da ti centri izvrsnosti, ili vidjet ćete, to su malo ovoga, kompleksni projekti sa puno više sredstava koje se predviđaju sa dosta dugim trajanjem, čak do nekakvih šest godina. I podrazumijevo dosta, dosta te koordinacije zapravo dakle, po pojedinom projektu mora dosta toga se uključiti e, i politika, e, ministarstva, e, dakle, akteri, razno razni akteri da bi se zapravo ti kapitalno veliki projekti e, realizirali. I ono što su zaključili, da oni koji su uspjeli, dakle na Cipru, ja mislim da postoji čak pet timinga su dobili, to je bila jedna, jedna m, usmjerena koordinacija dakle, svih aktera na Cipru, relativno male države, otočne, da dobiju pet timinga, što je onako šokantno. Hrvatska nema ni jedan, Srbija ima jedan, neke druge države imaju po jedan ili dva. Dakle, nama jako recimo u cilju da, da, da barem jedan timing dobijemo. I ono što je ovo, ohrabrujući i za nas, a evo može biti i za vas, da, da o, o, znanstvenici koji predlažu takve, dakle u Hrvatskoj ima par predvodnika, par institucija koji su predvodnici općenito u obzoru Evropa, i generalno jako malo traži informacija ili jako malo trebaju naše pomoći, to je ta jedna, reklo bi se, crno-bijeli svijet. Dakle, imate one koji su jako napredni, uspješni, koji zapravo ni ne trebaju neku posebnu pomoć, imaju vlastite resurse, i imate one koji su na samom početku, koji imaju uglavnom bazična pitanja na koja mi odgovaramo. Tako da za ove napredne i među njima ima te neke sumnje, hoćemo li mi moći nekakav projekt od 15 milijuna eura zavrtiti to ćemo li moći angažirati sve te dionike u našem sustavu. I ovo što je Europski revizorski sud zaključio je da, da takvi veliki projekti do, u pravilu prikupljaju više od potrebnog iznosa dopunskih sredstava. Nekako su dobrodošli u politici ili dakle, trenutno postavu tih političkih snaga jer zapravo polučuju jako velike efekte i izuzetno se dobro mogu marketinški odnosno promovirati u javnosti. I, i takvi projekti, jedan kolega ovaj sa Cipra rekao, nisu to projekti gdje kao Europska unija daje 15 milijuna eura i onda kaže tamo komplementarno financiranje je potrebno u najmanje istom iznosu. Kaže on, nisu to projekti 15 milijuna eura Europske komisije i 15 milijuna eura države, nego 15 milijuna eura Europske komisije i 150 milijuna eura sa strane države. Dakle, to su neki možda projekti koji su ovako strateške važnosti i na čekanju i za takve projekte zaista se može dobiti politička potpora. Dakle, nije istina da, da se ne može izlobirati dakle, može se, ali treba ih na ispravne načine prezentirati. I dakle, iz takvih projekata, evo, kažu i sami ispitanici da tu se povećava umrežavanje, to je izvor za neke nove projekte, dakle, i, i, i zaista ovoga, tu se snažno utječe na strukturne promjene u ustanovama koje su domaćine za takve projekte. Što? <laughs> dakle, ovdje nekoliko tih strateških dokumenata koji, koji mogu pomoći u prijavi ovakvih projekata ne bi se sadržavali imao premalo vremena. I ciljni, ovdje, ključni ciljevi radnog programa za, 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 za widening i za jačanje europskog istraživačkog prostora. Dakle, tu ih je šest i uglavnom, dakle, to su te bolne teme institucionalnih reformi, transformacije sustava, mobiliziranje ulaganja, podizanje razine izvrsnosti, povećanje broja prijava i postotak uspješnosti novi inovacijski eko i, i zdrava, reklo bi se zdrava cirkulacija mozgova, dakle da ne da nekoga pošiljete pa se nikad ne vrati, nego da zapravo se vrati i pojača institucije koje, koje ih šalju. Opet govorimo o destinacijama, ne bi se posebno zadržavao neke od ovih Dakle, poziva ćemo evo, ovdje spomenuti, neke ćemo samo nagovijestiti. Dakle, ovdje isto poveznica na radni program iz 20, za 22. i 20, do 24. gdje su zapravo oni svi detaljno opisani. Opet, što se tiče destinacije, svaka ima svoje očekivane učinke u, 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 u ovoj prvoj destinaciji, dakle nekakvog poboljšanog pristupa izvrstnosti i onih poziva koje se tiču. Dakle, ovdje je tih nekih devet očekivanih učinaka. Nećemo sad ulaziti u njih, nego uh, evo možemo odmah na te programe da, da, ne gubimo vrijeme. Dakle, rekao sam već za Cipar da ima pet teaming projekata. Dakle, možete vidjeti sami da su iznos po projektu koji osigurava komisija 8 do 15 milijuna eura i predviđeno je, komisija uvijek to nekako kaže, evo, predviđa 18 financiranih projekata koji se uklapaju u ovaj e, proračun od 8 do 15. To ovako nije ni slučajno i oni, komisija kaže ne mora biti 8 točno i ne mora biti točno 15. Ali evo, procjena je nekakva povijesna i, i stručna da takvi projekti u trajanju od 6 godina i sa takvim temama da je to otprilike taj iznos i onda imate uvijek neki projekti jednostavno ili konzorciji odustanu od projekata, pa onda je lakše sa tim sredstvima koje su rezervirane upravo za ovaj projektni poziv, lakše je onda uklopiti neki drugi projektni predlog koji je možda na listi čekanja ili ispod crte iz bilo kojeg razloga. Dakle, i ovdje radi se o stvaranju novih i unapređenju postojećih centara izvrsnosti kroz udruživanje s vodećom međunarodno priznatom istraživačkom institucijom u Europskoj Unije ili konzorcije takvih institucija. Opet, treba gledati da se radi o aktivnosti koordinacije i potpore, dakle, nisu u fokusu istraživanja i inovacije, ali evo, dopuštene mogućnost da se do 10% budžeta može iskoristiti za istraživanje. To je evo, specifičnost za tip aktivnosti CSA. Inače, nema istraživanja, ali evo, u timingu do 10% može biti. Opet, postoje neke specifičnosti. Dakle, prva faza i druga faza za takve, za takve timing prijedloge. Dakle, u prvoj fazi eh, ocjenjuje se samo izvrsnost takvog prijedloga bez eh, ikakvih budžeta ili neke garancije da ćete dobiti od države i tako dalje, ali za drugu fazu treba već jako dobro raspisati taj budžet i treba dati garancije da će vam država dati minimalni iznos koji tražite od Europske komisije i on je ograničeni poziv, dakle potrebno je u prvoj fazi da poziv prođe, ako ste dobili dakle, zeleno svjetlo, onda onda u drugoj fazi dakle, detaljno raspisan projekt. Ovdje je isto jedan jako bitan kriterij, a to je koordinator mora biti iz vajdenih zemlje. Dakle, u ovom slučaju bi to trebala biti Hrvatska, dakle ako pričamo Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, ali napredni partner može biti čak iz, Europske, iz Bosne i Hercegovine. Dakle, izvrsnost, dakle, Europska komisija priznaje i poznaje da izvrsnost se može Dobit, dakle, i može biti zemlje članice iz EU, ali može biti iz pridružene e, države. Dakle, ne, ne radi se. Jednostavno, jedini još jedan dodatni kriterij je da e, taj partner iz e, druge države, izvan Europske unije ne može istodobno biti partner na nekom projektu gdje on nazovimo to inferioran, pa onda traži e, ekspertizu po nekoj osnovi od naprednijeg člana. Dakle, zaista se treba elaborirati iz kojih razloga se taj partner smatra naprednim. Onda, twinning, to bi bio kao mali teaming. Dakle, povezivanje s najmanje dvije međunarodno vodeće slične institucije iz različitih članica Europske unije. Koordinator opet treba biti iz Bidenih zemlje, dakle u ovom slučaju Hrvatske, ali nema ograničenja da možete neke pridružene partnere imati u ovakvom projektu koji ne mogu stvari financiranje, ali može puno znači za takvog partnera da, da bude uključen i da vidi uh, na koji način se ovakav tip projekata uh, provodi i može imati naravno neki intelektualni kapital izvući iz uh, svega toga. Opet tu ne bi sad ulazio u twinning bottom-up i green deal, dakle prije je bio postao samo taj twinning uh, i sad je podeljena bottom-up i green deal, gdje green deal, dakle ima tu nekakvu istraživačku temu koja mora biti usklađena sa baš sa europskim green dealom. I opet tu kaže procijenjeni broj projekata 100, bottom up to je klasični twinning 80, a e, 20 projekata vezano za green deal. Dakle, za, ovdje je navedeni rokovi e, za natječaj. Isto tako, e, malo smo razmišljali koje od ovih projektnih poziva vam predstavite, ali evo mogu ovdje ostati. Ne znamo šta će u sljedećem radnom programu biti, na koji način će se mijenjati i ne znate da li će se neki od ovih programa ili projekata direk, u direktnoj mjeri odnositi na Bosnu i ali uvijek se može računati da projektni kozorci mogu sadržavati one direktne partnere koji imaju direktne nekakve financijske koristi od projekta i associated partnere koji također na određeni način neke stvari mogu uh, sudjelovati ili imati iz takvih projekata uh, gdje bi zapravo nekakva mogućnost za institucije iz bosne i hercegovine bila biti koordinator dakle europska komisija jako dobro razaznaje da je biti projektni partner jedna stvar i lakše nego biti koordinator koji opravdava sredstva koji koordinira radom svih članova odnosno projektnih partnera ima tu odgovornost za pravdanje tih sredstava i da za pravodobno odvijanje projektnih aktivnosti. Dakle, nije jednostavno biti koordinator projekta u obzoru. Dakle, tako postoji i pet to synergies, dakle, gdje se nekakve upstream i downstream sinergije, dakle, neke, bilo da se nekakav projekt koji je na regionalno ili, ja karaktera, gdje se njegovi rezultati žele podići možda na, na, na veću razinu, zapravo na šire područje Europe, ili se zapravo nekakav projekt koji, uh, gdje, gdje, članovi konzorcija djelomično mogu iskoristiti neke rezultate tog jednog velikog projekta na, na spuštati neku regionalnu ili lokalnu razinu, državnu razinu. Evo, ne bi više gubio tu uh, vrijeme, dakle možete na miru to ovoga, i sami pogledat. Isto tako recimo je jedan specifičan diseminacija i eksploatacija taj neki instrument diseminacije i eksploatacije. Svjedoci smo, nekad projekti završe i praktički tu staje cijela priča, Europska komisija želi uh, na neki način uh, pojačati tu primjenu rezultata i te nekakve daleko sežne učinke tih provedenih projekata. Ovaj pilot projekti piše samo jedan će se financirati, takav. Dakle, možda ne, nema ovdje neke posebne važnosti da ga spominjemo, ali evo, možda će, u, uvijek se probija Europska komisija sa tim nekim predlozima. Isto tako što je kolegica spominjala, LAMP SAM, on je bio zapravo pilot projekt i sad je uzeo jedan zamah. Zapravo vidjet ćete evo sad koji broj projekata malo kasnije je već lamp sam koji opet neke druge izazove postavlja pred prijavitelje. Ono što je možda primarno uh, namijenjeno hrvatskim prijaviteljima, ali nije manje važno možda iz drugih razloga i za BiH prijavitelje, Hopman Facility gdje se uh, postoji znači, na Funding Tenders portalu popis već financiranih projekata u ovom drugom stupu i AIDS Pathfinderu koji nemaju partnera iz vajdenih zemalja, recimo u ovom slučaju Hrvatske, i gdje se onda hrvatski prijavitelji mogu pogledati taj popis projekata sa sažecima, mogu se javiti takvim konzorcijima da možda ih uključe u svoj projekt i dobiju praktički ono kao da se ubace ono jedan vlak koji je u vožnji i budžet koji se nadodaje takvom projektu mora biti direktno namijenjen tom partneru recimo iz Hrvatske, ali isto tako BiH prijavitelji mogu, dakle javno su dostupni podaci o sažecima takvih projekata, evo otprilike to, ops, pardon, ne znam šta se sad događa, aha ja sam stisnuo poveznicu, dakle možete dobiti popis projekata recimo iz klastera dva kultura kreativnost uključuju društvo, ima ih samo pet koji su pogoni za widening prijavitelja, ali možete recimo dobiti uvid u sažetke takvih projekata čime se oni bave i možda dobiti neke ideje za, za vlastite projekte u praksi se događa da recimo hrvatski prijavitelji iz drugih zemalja mi smo to čuli od naših kolega da ovako ovdje napišu ovdje pogledaju kakva je sažetak takvog projekta pogledaju imaju uvid koji ko je popis partnera i oni mogu napisati njihovu poruku i da uglavnom ne dobivaju odgovore na takve poruke i komisija još nije riješila problem da neki atraktivni projekti dakle ako se vratimo malo nazad možemo vidjeti recimo da da u AIDS-u, dakle 92 takva projekta su pogodna za partnere iz vajdenih zemalja i jednostavno ne dobivaju odgovore od koordinatora projekta jer možete zamisliti da on može dobiti 10 i 20 i ko zna koliko projektnih prijedloga od takvih potencijalnih partnera, jednostavno ne može na sve odgovoriti, komisija ne zna ne zna zapravo je li je takav nekakav projekt, odnosno koordinator ušao u pregovore s nekim i zašto ne odgovara nekome drugome. Dakle, tu dosta veliku ulogu, ja bih rekao, igraju ove privatne veze da ako znate da je neki od vaših već suradničkih institucija u takvom nekom projektu, onda je moguće s njim stupiti u možda po privatnoj liniji nego više nego u ovakvoj formalnoj. Dakle, ono što smo govorili, što je kolegica spomenula, taj tu factor autentifikaciju, da bi došli do tih projekata već ste ulogirani ili morate biti ulogirani imenom, prezimenom i kontaktom i onda zapravo već je predefinirano ko šalje takav jedan mail, dakle ne možete anonimno, mislim nema ni smisla anonimno na ovaj način postupati, ali evo komisija traži zaista da se na Finding Tendersu da ljudi nisu anonimni, nego da se zna tko je tko. Excellence Hubs ili ti centri izvrsnosti, dakle opet koordinator je pravna osoba iz vajdenih zemlje, ovdje e, mogu doći u obzir, e, dakle recimo, evo, o, ovo je nešto što je jako interesantno, dakle prekogranična suradnja u Excellence Hubsima je izvrsna, vi puno bolje nego ja znate možda nekakve mogućnosti za, dakle nekakve, e, kao prvo traže se struke zavojnice aktera, dakle e, koji to dionici, iz kojih područja akademskog, poslovnog, javnog i civilnog sektora sa oba dvije strane, dakle u slučaju Hrvatske i Bosne i Hercegovine, moraju se nekako uskladiti zapravo na zajedničkom projektu, koji bi, dakle, cilj prekogranična suradnje na izradi zajedničke strategije ili novim lancima vrijednosti, bilo da se radi o pametnim specijalizacijama ili nekoj od EU politika. I dakle, tu evo nisu, nisu mala a, financijska sredstva, dakle 2 do 6 milijuna eura sa trajanjem do 4 godine. Dakle, otvara se u devetom mjesecu a, taj poziv i traje do sedamtridvades četiri dakle moglo bi se reći možda dovoljno vremena da, da kao prvo se angažiraju te četirostruke, dvostruke četvrostruke uzvojnice i zapravo dogovori ovakav neki projekt i ono što sam spomenuo lamp sam projekti, dakle ov, neki od ovih su već sad lamp sam što znači da manje papirologije, ali da, da u, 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 onim radnim paketima, kao što projekt ima trajanje od, od nekoliko godina, tako i treba po pitanju LAM projekte koncipirati tako da zapravo radni paket se završi i da verificirate ta sredstva. Negdje u nekim projektima je moguće dobiti do 80-85% predfinanciranja i zapravo ne radi se onim zahtjevima za nadoknadu sredstava, barem dobrom dijelu projekta, nego da vam komisija preko Funding Intenders portala stavi kvačicu da ste verificirali da je taj paket završen, da su svi dokazi da je određeno napravljeni. I onda zapravo treba, on može, samo vam se nameće da bilo bi dobro te rade pakete i njihov završetak planirati u projektu, dakle po nekoj dinamici da zapravo verificirate na vrijeme i da vam se ne zavuče da neke stvari dokazujete do samog kraja projekta, a da onda sa Europskom komisijom uh, pregovarate sad u koliko je mjeri završen projekt, koliko će vam se platiti, koliko je preostalo što vam se neće platiti. Dakle, malo drugačiji način uh, planiranja, treba možda puno više energije uložiti u samom uh, planiranju radnih paketa da bi se to kasnije zapravo isplatilo i bilo korisno. Uh, samo kratko, evo još, znači destinacija 2, uh, privlačenje i mobiliziranje najboljih talenata, opet sedam očekivanih učinaka. Era Chairs, koja omogućava zapravo da, da institucije, u ovom slučaju to opet uh, widening zemlje, odnosno Hrvatska, dakle kao jedinstveni korisnik, može, uh, da bi poboljšala neku svoju katedru ili organizacijsku jedinicu, može povući uh, međunarodno priznatog uh, iznimnog znanstvenika koji može zapravo angažirati svoj vlastiti tim i podići neku katedru ili drugu organizacijsku jedinicu na puno višu razinu. Dakle, i nema razloga da taj stručak ne bi mogao biti iz Bosne i Hercegovine. E, opet iznos po projektu, dakle, do 2,5 milijuna eura, 45 financiranih projekata. E, možda je puno teže pronaći takvog stručaka, ne mora biti, iz, ne mislim na Bosnu i Hercegovinu, nego zapravo znam da je Hrvatska neka iskustva sa povratkom takvih stručaka u Hrvatsku, iz, recimo iz SAD-a, pa nije baš bilo jednostavno, mislim da se na kraju nije ni ostvarilo. Dakle, treba dosta planiranja, sigurno da postoje institucionalni otpori, dakle, ono baš se zadire u, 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 u duboko, ali evo, dakle, komisija predviđa i takve uh, tipove projekata. Era fellowships, dakle, neke stipendije po pitanju uh, europskog istraživačkog prostora. Ovdje opet postoji dakle, jedna specifičnost, uh, dakle... Uh, projektne prijave prvo se ostvaruju, dakle ne možete se prijaviti na ERA Fellowships sad da otvorite ovakav poziv, nego zapravo kroz MSCA, Marija Skodovska krije aktivnosti, odnosno djelovanja, se takvi mladi znanstvenici prijavljuju i uh, moraju ostvariti 70% bodova minimalno u tom MSCA prestižnom klubu prijava, odnosno prijavitelja. I recimo ako takav prijavitelj, odnosno takav projekt ne prođe na MSCA, a stavio je u projektnoj prijavi kvačicu da se želi kandidirati u ERA Fellowships, to je kao nekakva druga šansa da može dobiti tu postdoktorsku stipendiju u vajdenih zemlji. Dakle, to bi značilo da recimo BiH institucija može, odnosno mladi znanstvenik, postdoktor, postdoktorant i tako dalje, da može planirati e, svoj boravak u nekoj instituciji, odnosno istraživačkoj organizaciji u Hrvatskoj ili bilo kojoj drugoj e, zemlji Europske unije e, i da e, na taj način e, dakle dobije mogućnost svoje e, pojačanja, odnosno razvoja svoje ekspertize, a e, prijavljuje to sa tom institucijom domaćina. E, Dakle, u ovom slučaju era fellowships bi se trebala realizirati u vajdenih zemlji, recimo u Hrvatskoj, ali ne mora, ne mora biti. Dakle, rokovi su opet tu navedeni, prvi i drugi, 23. i 24. Onda imamo još i, i, i era talente. Dakle, opet, e, konzorcija, najmanje tri neovisne pravne osobe, tri različite članice Europske unije, pridružene zemlje, a od toga najmanje dvije iz različitih vajdenih zemalja, gdje se zapravo ne samo istraživački, istraživači, nego se mogu također i administrativno osoblje upućivati na, na, takve razmjene i to u međusektorskom smislu. Evo. još evo čisto ovako jedna kao presjek, dakle LAMP sam su ovdje era chairs i era talenti za sad i ovo sa trajanjem godine čisto kao jedan podsjetnik i samo evo na samom kraju Dakle, destinacija tri, reforma i istraživačkog inovacijskog sustava u Europskoj Uniji. Dakle, ima je očekivanih učinaka čak 21, ne bi ulazili sad u njih, ali čisto da ih imate. Dakle, ovoga, istraživanje inovacije u gospodarstvo kako bi se ispunili ciljevi digitalne zelene tranzicije, što već uh, smo prije spomenuli. Dakle, ciljene skupine su istraživači sveučilišta, istraživačke institucije, javni instituti i postdoktorandi. Ovdje je samo popis, dakle, po... Uh, temama, dakle, um, nažalost, evo, nismo ih mogli stisnuti više, odnosno toliko smo ih stisnuli da je dosta sitno napisano, ali vrijedi, dakle, ih pogleda, tako pronalazite nešto što je interesantno, onda opet se vraćamo na početak prezentacije, što su sve to preduvjeti kako biste prijavili uh, takve projekte. Ono što smo... Isto evo pripremajući prezentaciju, pa neko ostane, evo stavili smo je taj jedan slajd, dakle usloga nacionalnih osoba za kontakt u BiH, nama je poveznica bila, dakle mi smo u Hrvatskoj isto tako, također i vi posjedujete sustav nacionalnih osoba za kontakt koji bi trebali biti zapravo prva stepenica. Ono što mi iz Hrvatske uh, radimo, a to je da surađujemo. Dakle, imamo uh, tu jednu mrežu NCP kontakta, da ja nisam bio još u, u, u kontaktu sa vašim nacionalnim kontakt osobama, bio sam sa nekim drugima primarno iz, iz zemalja Europske unije ali dakle naše uloge pa tako i od vaših osoba su to informiranje i pravna financijska pitanja predstavljanje programa i tako dalje i to je javno dostupan podatak dakle može se pretraživat naša imena dakle po državama ali ako tražite neki partner u drugim državama možete se i njima direktno obratiti ovo je naša nacionalna, nacionalni portal gdje nema razlog, može se bilo ko prijaviti na obavijesti i naši kontakt podaci dakle, za hrvatske prijavitelje i ono što isto također evo, više informacija o svemu tome čemu smo govorili i malo više od toga što vam može doći, što može biti korisno. I naši kontakt podaci evo, za pitanja, ja mislim da smo malo probili ili malo više. Ispričavam se. Evo, tu su naši kontakt podaci pa nam se možete prijaviti. Evo hvala vam puno na pažnji. Ovoga, bilo je izuzetno sadržajno. Nadam se da nismo ovoga ubili u pojam.